Premijer Plenković je do sada pokazao nenadmašan talent u lošem izboru kadrova i sad će dobiti priliku da još jednom pokaže svoj nenadmašan talent u lošem izboru kadrova. To svakako neće donijeti boljitak Hrvatskoj, ali će njemu omogućiti da ne mora odgovarati u toj mjeri na neugodna pitanja kao što sad mora odgovarati. Davor Filipović umjesto Tomislava Ćovića. Damir, Davor. Pa dobro, evo, valjda ćemo u mediji uspjeti zapamtiti ime. A je li se slažete krajišan privremeni izbori? Mi smo predložili, čini mi se, odluku o raspuštanju Sabora, a ja se sa svojim prijedlozima još uvijek slažem. Umjesto Borisa Miloševića spominje se da bi Snježana Vasiljević mogla zauzeti to mjesto. Ona je prvo bila u igri, međutim onda ipak su odabrali Miloševića zbog političkog iskustva. Nemam dovoljno saznanja o političkim stavovima profesorice Vasiljević. Po onome što sam do sad čuo, nisam čuo ništa što bi je diskvalificiralo za tu dužnost, a sudjelovanje u HDZ-ovoj vladi, ako ima želudac za to, neka. Jel vjerujete u tu priču oko jedinstva HDZ-a sad u ovoj situaciji? Oni su jedinstveni u svemu što ih održava na vlasti. I kada bi bili sigurni da će ih to održati na vlasti, večeras bi se ukrcali u dva autobusa, otišli u Jajce, održali četvrto zasjedanje, javno je obnovili Jugoslaviju i ravali smo nas da su oni 30 godina to željeli. Prema tome, to je jedino jedinstvo koje imamo u HDZ-u. Možemo druga tema. U sklopu sankcija Rusiji je ona izvijestio da od sredine svibnja će obustaviti transport sirove nafte Srbiji. Podržavate li takvu odluku? To je pitanje, podržavamo li sankcije? SDP se jasno odredio o ruskoj agresiji na Ukrajinu i svaka mjera koja će usporiti ili zaustaviti ruski ratni stroj ima našu podršku, pa tako i ta. Kažete da je nadmašan talent premijera u odabiru kadrova. Može li on nadmašiti sam sebe? Kako? Može li nadmašiti sam sebe s novim odabirom? Samo je nebo granica njegovih nenadmašnih talenata u lošem odabiru kadrova. Već sada najave pokazuju da će biti dosta ovoga interesantno, ako se ovo što pišu da će biti ove leteće izmjene ostvari. Pa sjetimo se samo, evo recimo, da ne govorim imena, ali hoću funkcije. Bivši ministar državne imovine, bivša ministrica regionalnog razvoja, prošli bivši ministar regionalnog razvoja i poljoprivrede, bivši ministar zdravstva, bivša državna tajnica u ministarstvu uprave. Pa, ne treba dalje, mislim. Bilo bi dobro u stvari analizirati koliko će biti ukupno smijenjenih ministara od kad je predsjednik vlade današnji postao premijer. To će vjerojatno napraviti vaše kolege negdje. Više za tiskane medije, manje. Dok se što vam pita, ministar Radman je rekao da je Putin ratni zločinac, evo kako gledate na tu njegovu izjavu? Ministar Radman najsuvislije zvuči na engleskom. Nešto manje na njemačkom, a na hrvatskom jako loše.